Uvažene dame i gospodo, drago mi je za vas novinare koji ste se odazvali na temu uvođenja trošarina na e-tekućine. Naša stranka, stranka Ivana Pernara, protivi se uvođenju tih trošarina i kako bi zapravo prenio javnosti o kojoj problematici se radi, odlučio sam pozvati gospodina Filipa Tokića koji je predsjednik udruge KROM, koji se bave upravo tom tematikom. On je tu stručnjak, on je tu autoritet, on zna zapravo o čemu se radi i on će vam ispričati zapravo cijelu problematiku. Evo. Dobar dan, lijepo za svima. Moje ime je Filip Tokić iz udruge korisnika osobnih isparivača KROM. Zahvalio bih se gospodinu Pernaru što nam je dopustio da organiziramo pressicu, odnosno omogućio to. Naime, u e-savjetovanju se našao prijedlog zakona o uvođenju trošarina, između ostalog i na e-tekućine. Taj prijedlog je izašao u petak i trebao je trajati do utorka. No međutim, iznenada taj prijedlog je trenutno sada izbrisan. To se dogodilo prekjučer, mi iz ministarstva još uvijek nemamo vijest zašto je izbrisan i koje su daljnje koraci koji će se dogoditi. Naime, ono što se dogodilo je da je prijedlogom trebalo biti povećanje e-tekućina za 1 kunu po mililitru. Trošarina. Trošarina, tako je. Znači, sama trošarina na e-tekućine. I to je vrlo brzo napravljeno, jer se kršilo niz zakona, odnosno trebalo se stvoriti preduvjeti koji bi omogućili da se jednostavno tržište ne nestane. Znači, uvođenje trošarina je nešto što je protivno preporukama Europske komisije. Europska komisija je rekla da države članice koje nemaju e-trošarine, odnosno trošarine na e-tekućine, pričekaju sa njihovim uvođenjima. Hrvatska, iako je predsjedateljica, jednostavno se oglušila o preporuku komisije i iz nekog razloga je naslovu se pokušava uvesti trošarine. Samo uvođenje trošarina će dovesti do toga da će trgovci električnim cigaretama, odnosno tržište električnih cigareta, nestati. Jednostavno više neće postojati. Nekoliko razloga za to. Znači, jedan od razloga zato što definicija u zakonu o trošarinama što je e-tekućina nije sukladna definiciji koja je u direktivi i koja je u Hrvatskom zakonu o ograničavanju upotrebe duhanskih proizvoda. I sada si je Ministarstvo financija uzelo mogućnost da oni sve tumače što je e-tekućina. Pa imamo recimo za primjer glicerol koji možete kupiti u ljekarnama i na bilo kojim drugim mjestima koji košta recimo u prosjeku 60-70 kuna, koliko košta i u trgovini električnih cigareta. U trgovini električnih cigareta taj proizvod 70 kuna bi sada imao 1000 kuna trošarine. Znači u apoteci bi on koštao 70 kuna, u trgovini električnih cigareta bi koštao 1370 kuna. U carinskoj upravi, to je njihovo tumačenje, ne vide ništa sporno, jer namjena je za električne cigarete. Sada, ovo je prvi slučaj u povijesti da se događa da se proizvod tumači po namjeni. Znači, ako je namjena njegova i ako je kupite u ljekarni, recimo, onda se pretpostavlja da namjena nije za električne cigarete i onda vas košta 60 kuna. Ako je kupite u trgovini električnih cigareta, onda on postaje 1380 kuna ili koliko već. Znači, to je evidentno kršen zakon o tržišnom natjecanju. Nadalje, prehrambene arome, ista stvar. Znači, dok su svagdje drugdje u slobodnoj prodaji, ovdje bi oni postali trošarinski proizvodi. Imamo sada situaciju, znači da bi ti gliceroli, koji su inače vrlo jeftini proizvodi, bi recimo sve su mikrotrgovci, da se razumijemo. Znači, svi trgovci koji prodaju električne cigarete su mikrotrgovci. Oni bi sada bili opterećeni odmah platiti te trošarine. Za sve tekuće proizvode kako ih Ministarstvo financija definira. To su toliko veliki iznosi da se nijedan mikrotrgovac to ne bi mogao priuštiti. A naravno da ne bi mogao ni čekati da uopće ta uredba stupi na snagu, jer kad bi čekao, automatski bi postao trošarinski obveznik. Znači da bi prije nego što bi uredba stupila na snagu, svi trgovci bi automatski se morali preseliti u neku drugu državu članicu Europske unije. Praksa je dosad pokazala da zemlje koje su uvele trošarinu, kao što recimo Italija, sa 40 centi po mililitru, ju je smanjila trenutno na 8 centi i razmišljaju u biti o daljem ukidanju te trošarine, a oni imaju trošarinu 6 godina. Sve velike zemlje, tipa Njemačke, Francuske, Velike Britanije, Austrije, nemaju trošarinu. Jednostavna preporuka je komisije da se trošarine stavljaju dok god oni ne odrede trenutak, odnosno da naprave evaluaciju
što će se dogoditi sa trošarinama. Prema jednom mišljenju, odnosno analizi koje je komisija naručila, povećanje trošarina od 50%, koliko bi minimalno bilo u ovom našem slučaju, bi dovelo do 90% smanjenja tržišta. Znači, u ministarstvu su svjesni toga da će uvođenje trošarine dovesti do 90% smanjenja tržišta. Razlog iz kojeg se to radi jednostavno ostaje nejasan. Možete ispričati samo ovo za Talijane, kako migriraju? Da, kad je Italija uvela svoje trošarine, firme koje su poslovale tada u Italiji, jer Italija je vjerojatno pretpostavila da će uzeti trošarine na ime trenutnog prometa, sve firme su pobjegle u Sloveniju. I iz Slovenije su nastavili dalje svoje poslovanje. Tržište je palo za 95%, znači samo 5% onoga što je ostalo je država uspjela uzeti trošarine. Kad su u Sloveniji uvele trošarine, te neke firme su došle u Hrvatsku. U Hrvatskoj se odjednom pojavio ogroman broj tekućina za električne cigarete koji se prodaje. Povećao se promet. Tako, povećao se promet. On se de facto ne događa u Hrvatskoj. On se događa, znači sve te zemlje posluju u Hrvatskoj, plaćaju dobit u Hrvatskoj i PDV naravno prihođuju, a sve prodaju u Italiju. Tako da, i to je vjerojatno bio alarm zbog kojeg je Ministarstvo financija odlučilo trošariniti ovaj proizvod. Kažem, ukoliko oni to učine, kako su talijanske firme pobjegle u druge države, tako ćemo i svi mi skupa morati isto početi bježati u neke druge države i poslovati od tamo. I da još napomenem još jedan bitan zakon, sve zemlje koje imaju trošarine ujedno imaju zabranu internet prodaje. U Hrvatskoj čak ni to nisu uveli, već nas, čak i da ostanemo, dovedu nas u takvu situaciju da vi, naravno preko internet prodaje, možete naručiti iz bilo koje države članice proizvod koji je duplo jeftiniji. To zakon nije zabranio. Evo. Na primjer iz Austrije. Na primjer iz Austrije si naručite i dobit ćete isti proizvod duplo jeftiniji. Pa onda jednostavno, tako da je cijeli zakon bezopletno napisan, vjerojatno su neki njima pokazatelji koji nisu dobro protumačili, govorili da se tu događa neki velik posao što nije. Jednostavno to je malo tržište ili mlada industrija. Uništit će ju. Prikazano već, imamo primjera po Europi gdje je prikazano da svako uvođenje trošarina će uništiti tržište. Zemlje koje imaju trošarine, kao primjerice Italija, sa 40 centi su došli na 8 centi, Mađarska sa 18 centi je došla sad na 5 centi. Mi uvodimo 13 centi. Možete ispričati samo još detalj sa zdravstvenog aspekta. Zašto recimo iz tog aspekta se ne bi trebalo uvoditi trošarine? Pa, lider u tome je Velika Britanija. Britansko ministarstvo zdravstva je napravilo svoju studiju u kojoj su ustvrdili da je električna cigareta 95% manje štetna. Sigurno 95% manje štetna. Royal College of Physicians, znači udruga liječnika Britanije, preporuča liječnicima da svojim pacijentima jedan od načina preporučuje električne cigarete. Znači postoje flasteri, postoje neke druge metode, jedan od načina. Tu praksu je recimo nedavno prihvatila i Australija, Novi Zeland, Kanada i to su sve pozitivni aspekti. Znači nitko ne tvrdi da električna cigareta nije štetna. Ona ima određenu svoju štetnost, ali ta štetnost iznosi maksimalno 5% u odnosu na cigarete. I sad zabranjujući ljudima, ne dajući im alternativu da prestanu pušiti, jer službeni stav je treba prestati pušiti. Ali ako postoji manje štetna alternativa za ljude koji recimo možda u ovom momentu nisu spremni prestati pušiti ili ne mogu, treba im to ponuditi. A ne ih još dodatno oporezivati kao da koriste duhanske cigarete. Odlično. Evo, kolega Dokša onda samo da ispriča svoje iskustvo. Pa evo, dobar dan, pozdrav svim kolegama iz medija, pozdrav ljudima koji nas prate putem stranice, Facebook stranice kolega Pernara. Pa evo, ja ne mogu sasvim sigurno kao kolega Tokić široko o ovoj temi, pošto je gospodin u tome, čovjek se bavi s tim i to je njegov život. Ali ja mogu reći iskustveno, dakle, ja sam čovjek koji je pušio nekih 20 godina i uz pomoć električne cigarete sam se riješio te štetne navike. Dakle, pario sam, to nije pušenje, to je parenje, to uvijek napominjem. Dakle, pario sam 1,5 godina i uz pomoć te električne cigarete, odnosno e-tekućine, sam se riješio te štetne navike i zapravo nemam više problema sa ovisnošću. I još bih volio napomenuti da apeliramo ovim putem na vladu da ne uvodi trošarine na e-tekućinu iz razloga što zapravo vlada miješa duhanske proizvode sa e-tekućinom i e-cigaretama, što nije nikako isto. E-tekućina i e-cigarete su sredstvo uz pomoć kojeg bi ljudi trebali se odviknuti od pušenja, od štetne navike, a posebice ako to promatramo kroz prizmu sve većeg povećanja broja oboljelih od raka u Republici Hrvatskoj. Eto, to bi bilo to od mene. Svako dobro i hvala vam svima na pozornosti. Evo, dame i gospodo, nadam se da vam je bilo zanimljivo.
Ja sam osobno slučajno ušao u cijelu tu temu sa e-tekućinama i najviše me šokiralo to kako su ljudi govorili koji su uspjeli se prebaciti na električne cigarete, koliko su manje počeli imati zdravstvenih problema. Znači, nestalo mi je jutarnje iskašljavanje onog sekreta, prestalo je recimo smrada više nema i tako dalje. Znači, radi se o jednoj puno zdravijoj alternativi, a u konačnici neki su i prestali potpuno, znači, sa tom navikom. Znači, sa pušenja su prešli na parenje i na kraju s parenja su potpuno odbacili. Kolega Dokšal, možete reći koliko ste zapravo pušili vi prije? Od 22 godine. Ali koju količinu cigareta? Po 3 kutije. Po 3 kutije na dan je čovjek pušio 20 godina. Da mu je netko rekao, sad ti sa 3 kutije na dan prestani potpuno pušiti, veli, to bi bilo nemoguće. Zapravo radi se o oralnoj... Problem je dakle o čemu se radi, o oralnoj fiksaciji. Jer ljudi imaju, kad prestanu pušiti, ne znaju di bi s rukama, što bi s rukama. Pa čak kad i nešto rade, oni ne znaju di bi s rukama. I e-cigareta je zapravo najbolje sredstvo da se riješite oralne fiksacije i nakon nekog vremena jednostavno shvatite da vam ne treba ni ona i prestajete sa jednom štetnom ovisnosti koja vam šteti zdravlju i općenito svim ljudima oko vas. Ne? Mislim na cigaretu. Eto, hvala lijepo. Gospodine Filip, ja moram samo vas još završno riječ da kažete. Dobro, bitno je napomenuti samo da, znači, iako je ovaj prijedlog trenutno izbrisan, ne mogu reći povučen, jer ne znamo što je s tim. Što planiraju? Da, oni nisu rekli da su ga povukli, nisu rekli ništa Ministarstvo financija, znači on je jednostavno izbrisan. Bilo bi jako dobro razmotriti zašto se uvode trošarine, zašto se uvode unatoč preporuci Europske komisije da se one ne uvode. Znači, koji je motiv iza toga, jer trošarine moraju imati svoju funkciju, moraju nečemu služiti, mora se znati čime se hoće. Ako vidimo sve zemlje koje su uvele trošarine, apsolutno nitko nije profitirao na tim trošarinama, osim što je uništio tržište. Tako, dogod se ne mora, dogod to nije preporuka komisije, dogod najrazvijenije države ne uvode trošarine, jednostavno nema potrebe da je Hrvatska to radi. Ostanite tu, samo bih htio jednu misao reći, a to je da kad su u Italiji uveli trošarine, Talijani su pobjegli u Sloveniju. Kad su u Sloveniju uveli trošarine, pobjegli su svi ti trgovci tekućinama u Hrvatsku. Tako. I odjedanput je preko noći promet e-tekućinama u Hrvatskoj porastao 7 puta. Tako. I sada Porezna uprava vidi ogroman promet e-tekućina i misli ako uvedemo tu trošarinu od 13 centa po mililitru, mi ćemo zaraditi veliku lovu. Međutim, šta će se dogoditi? Svi ovi koji trguju e-tekućinama iz Hrvatske, a nisu iz Hrvatske i došli su tu samo zbog toga što nema trošarina, oni će sutra pobjeći iz Hrvatske i Hrvatska neće dobiti niti novac od trošarina, niti novac od PDV-a, niti svih ovih drugih birokratskih zavrzlama kad morate firmu otvarati u Hrvatskoj. A s druge strane, i oni koji već u Hrvatskoj posluju sa e-tekućinama će u suštini morat prebaciti svoje poslovanje, jer vi ujedno imate firmu Parilica, vi imate e-shop, e-dućan. A ako dođe do uvođenja trošarina, vi ćete jednostavno e-dućan što napraviti s njim? Promijenite FX u IE. Ili AT. Da, AT. I prodavat će čovjek iste te tekućine ljudima na adresi, samo će raditi to iz firme iz Austrije. Što će u prijevodu značiti da uvođenjem trošarina država neće doći do zarade, a to je osnovna premisa onih koji su ovaj zakon osmislili. I izgubit će ono postojeće što trenutno ima, znači od uprihodovanja poreza, od svih recimo posebnih stvari koje su povezane sa ovom industrijom, pa i poreza na dobit, radnih mjesta i sve ostalo. Najgore što će pušači više neće imati alternativu. Znači neće imati mogućnost za korištenje manje štetnih proizvoda. Možete samo objasniti isto kao je kolega Dokša tu stvar navike, da moraju ljudi imati nešto u rukama i tako? Da, naravno. Mislim, stvar je u tome što jednostavno, kao što je kolega Dokša rekao, ta oralna fiksacija koja postoji, to je taj nadomjestak oralnoj fiksaciji. Ali tekućine mogu biti sa nikotinom i ne moraju imati nikotin. Jako puno ljudi koriste tekućine bez nikotina. Znači da više i ta ovisnost ne postoji. Tako da sve o svemu to je jedna zamjena oralne fiksacije, naravno ljudi koji su 20 godina radili isti potez. Cijelo vrijeme. Da njima taj potez fali i kroz neki period oni uspiju to riješiti i odviknu se potpuno od pušenja. Jel treba napomenuti da Velika Britanija, recimo, koja je vrlo pozitivno gleda na električne cigarete i promovira ih, smanjila broj pušača za 5%.
Znači, u par godina oni su za 5% smanjili broj pušača. Broj pušača u Hrvatskoj je konstantan. Znači, nema ni milimetra promjene. To je negdje oko 33%. I prema istraživanju iz 2011. i prema istraživanju iz 2016. imamo jednu konstantu, unatoč svim zabranama, unatoč vizualnom izlaganju, unatoč kao kvazi represivnom prema cigaretama. Trošarinama. Da, nema jednostavno povećanje cijena opet ne uzrokuje pad broja pušača. Tako da ovo je jedna alternativa koju čisto za zdravlje građana. I ako bi ovo neko trebao posebno isticati, to je kod nas Ministarstvo zdravstva. Htio bih samo još napomenuti da je problem cigareta samo problem ovisnosti o nikotinu. Onda bi čovjek jednostavno stavio nikotinski flaster i njegov problem nikotinske ovisnosti bi bio riješen. Međutim, problem nije samo vezan uz nikotin ili bi uzeo žvakaću gumu sa nikotinom, nego je problem te navike šta da rade s rukama. I jednostavno taj motorički nemir koji oni imaju, tekućine, odnosno parilici im omogućavaju zapravo da jednu naviku supstituiraju, zamijene sa drugom. Tako je. Kroz jedan tranzicijski period. I da zapravo nisu u krizi i panici da im je lakše prestati pušiti. Ali država, kažem, nažalost, stavlja u istu kategoriju pušenje i parenje, iako je, kao što je i gospodin Tokić rekao, a to i globalno se govori, je pušenje neusporedivo štetnije. I ona parola koju država ima je, ono kako si ti meni jednom rekao, quit or die. Ili prestani pušiti ili umri od pušenja. A nažalost mnogi ljudi ne mogu prestati pušiti, nemaju snage za taj čin. I tim ljudima država zapravo kaže, ko šiša, snađite se. Da. Eto, ako ima kakvih pitanja od strane novinara, slobodno. Ako nema, eto, hvala vam na svemu. Hvala.